Sinoć od jednog svog pratioca iz Sarajeva sam dobio informaciju da danas počinje Sarajevo film festival i ja sam ranije pratio sve festivale i u regionu i u svijetu. Mislim, ko može da propusti dodjelu Oscara. I najviše sam se obradovao kada je Leonardo DiCaprio dobio Oscara, jer nekako mi se čini da ga je baš dugo čekao. Ali nije to tema ovog videa. Ako je istina da Sarajevo film festival počinje danas, da li ste primijetili, u stvari ovako ide priča. Beogradski film festival nekad je bio 60-ih, 70-ih, 80-ih godina. Kada pogledam koje su sve svjetske zvijezde dolazile na taj festival, ne mogu da vjerujem na šta je spao današnji Beogradski filmski festival. Ali tamo početkom 2000-ih znam da je Sarajevo film festival bio posjećeniji, mislim više je svjetskih zvijezda dolazilo na Sarajevo film festival nego na Beogradski. Ne znam zašto. Ima nekoliko godina kako sam primijetio da na Sarajevski film festival sve manje i manje dolazi VIP ličnosti iz svijeta, sve manje svjetski poznatih glumaca i reditelja i baš me zanima da li će i ovaj put da bude tako. Ja mislim da hoće. Ja sam pratio pressice Amira Pašića Faće i u jednoj njegovoj pressici on je rekao kako Sarajevo trenutno nema umjetnika. A znamo svi da je nekada Sarajevo bilo rasadnik umjetnika. I posle toga kad sam razmišljao shvatio sam da Bosni fali umjetnika. Ali tema je Sarajevo film festival. Ja nekako osjećam da će baš malo svjetski poznatih zvijezda doći na Sarajevo film festival, a sjećam se i možda griješim. Od kada su svjetske zvijezde prestale da dolaze na Sarajevo film festival? Od onog festivala kada je Maca Diskrecija prošetala crvenim tepihom kao VIP ličnost Sarajevo film festivala. Mislim, na Sarajevo film festivalu crvenim tepihom je prošetala Maca Diskrecija. Ja mislim, meni se čini da od tada Sarajevo film festival sve manje svjetskih zvijezda posjećuje.